Pri uređenju dječjih soba valja paziti da vlasnici dobiju sve što im je potrebno. Prostor za spavanje, odmor i učenje. Pogledajte kako smo uredili sobu za djevojčicu u zagrebačkom stanu u novogradnji. Uređenje dječje sobe može biti izazov, osobito želite li napraviti nešto drukčije ili pak u relativno malu prostoriju trebate smjestiti prostor za spavanje, igru, učenje i odlaganje stvari. Na primjeru sobe koju uređujemo u stanu u novogradnji pokazat ćemo vam kako dobiti sve tri funkcije u prostoru manjem od 9 kvadrata. Mala kvadratura u koju moramo smjestiti dječju sobu zahtijeva nešto drukčije rješenje kako bismo ipak dobili nešto prostora za igru. U slučaju da krevet i stol smjestimo standardno na pod, dobili smo tek mali prolaz između njih. Nedovoljan za igru. Da bismo to izbjegli, krevet ćemo dići gore, ispod njega ćemo dobiti prostor za igru i druženje, a radna stolica moći će se nesmetano pomicati. Budući da je riječ o sobi za djevojčicu i da je prostor malen, pri odabiru materijala glavni saveznik bit će nam bijela boja, koju ćemo utopliti dekorom drva i zanimljivom tapetom. Sve elemente u sobi napravit ćemo po mjeri. Za većinu elemenata odabrala sam bijeli medijapan, dok će radni stol biti u dekoru drva. Zahvaljujući bijeloj boji osnovnih elemenata, kompletan dizajn prostorije u potpunosti se može mijenjati detaljima kada za to dođe vrijeme. Medijapan je kvalitetan materijal, zahtjevniji za obradu jer se mora brusiti i lakirati, ali to je zapravo njegova najveća prednost. Neograničeni izbor boja i činjenica da imamo nevidljive spojeve i rubove. Medijapan se jednako dobro ponaša na svim vertikalnim površinama. Otvorenog i zatvorenog mjesta za odlaganje u ovoj sobi neće nedostajati. Zanimljive kubus police ostavit će dovoljno prostora za personalizaciju sobe. Naravno, Mirjana je mislila na svaki detalj. Odabirom tamnih Schneider elektrik okvira za utičnice i prekidače, izgled prostora bit će u potpunosti zaokružen. Važnost treba dati i zidovima. Pri uređenju dječje sobe, odabirom neutralnih tonova dobivate više vremena do ponovne promjene. Već spomenuti bijeli medijapan s jednim sivim elementom prostoru će dati svjetlinu, ali i osigurati praktičnost pri kasnijoj promjeni izgleda sobe. Zanimljivo rješenje svakako su i kubus police, koje odskaču od uobičajenih. Igrom otvorenih i zatvorenih elemenata spriječit ćete zatvaranje prostora, a zahvaljujući tapeti radni zid izgledat će zanimljivo i razigrano. U ovoj sobi nalazi se sve što je potrebno za malu školarku, prostor za učenje, igru i spavanje. Koristili smo neutralne tonove i jednostavne linije kako bi napravili prostor koji bi bio podložan promjenama pri njezinom odrastanju. Ja sam sigurna da će se maloj vlasnici svidjeti sada ova mala soba.